Evo, kao što znamo svi, Turudić je u ponedjeljak preuzeo dužnost, a već u trenutku kada se spominjala mogućnost da on bude imenovan na čelo Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, upravo smo mi iz SDP-a ukazali na jednu problematičnu situaciju, a to je ta gdje glavni državni odvjetnik odlučuje o sukobu nadležnosti između Državnog odvjetništva Republike Hrvatske i Ureda europskog javnog tužitelja. Što je dvojbeno kad znamo da je on na čelu Državnog odvjetništva Republike Hrvatske i u stvari time smo prepustili jednom tijelu da samo odlučuje o sukobu nadležnosti koje bi moglo imati sa drugim tijelom. Problem je što to naravno nije niti u skladu sa legislativom Europske unije, a kada još znamo koliko je Plenković tijekom kampanje za parlamentarne izbore i prije toga posvetio pažnje i uvjeravao Državno odvjetništvo da trebaju osporiti nadležnost Ureda europskog javnog tužitelja u slučaju Obuljen, onda je potpuno jasno da ovo nije samo pravno, nego i političko pitanje. S obzirom da vladajući nemaju apsolutno nikakav interes da problem koji Hrvatska evidentno ima riješen, s obzirom da ne uzimaju u obzir da bi nas to moglo dovesti u sukob sa Europskom komisijom, jer bi se protiv Hrvatske mogao povesti postupak zbog neusklađenosti sa pravnom stečevinom Europske unije, koji u konačnici može rezultirati i kaznama, kao što već u nekim situacijama i plaćamo, Klub zastupnika SDP-a je danas u proceduru predao prijedlog zakona kojim bi se izmijenio Zakon o ovlastima Europskog javnog tužitelja, da ne navodim njegov cijeli naziv, kako bi definirali da u slučaju da dođe do sukoba nadležnosti između Ureda europskog javnog tužitelja i Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, o tome ne odlučuje glavni državni odvjetnik, već da o tome u prvom stupnju odlučuje Visoki kazneni sud, a u drugom stupnju Vrhovni sud Republike Hrvatske. Smatramo da je to jedino ispravno rješenje, jer u takvim situacijama odluku mora donositi nepristrano tijelo. I drugo, zato što ako postoji dvojba o nadležnosti, glavni državni odvjetnik se po pravu Europske unije ne može obratiti Europskom sudu kako bi dao tumačenje prava Europske unije, već to mogu samo isključivo jedino nacionalni sudovi. A Vrhovni sud kao sud zadnje instance je to čak i dužan napraviti po odredbama ugovora o Europskoj uniji, ugovora o funkcioniranju Europske unije. Dakle, ovim prijedlogom zakona želimo ispraviti jednu grešku koja postoji u hrvatskom zakonodavstvu, a iz druge strane spriječiti da politički utjecaj kojeg je Plenković više puta upravo u predmetu Obuljen pokazivao i pritisak koji je radio na državno odvjetništvo rezultira dovođenjem Hrvatske u sukob sa Uredom europskog javnog tužitelja, a samim time i Europskom unijom. Osim one standardnih problema koje možemo imati ako nismo na ispravan način u hrvatski pravni poredak prenijeli pravnu stečevinu Europske unije, ovdje možemo doći u dodatan sukob, a to je jer se dovodi u pitanje vladavina prava. Svi koji prate znaju kolike probleme su imale i Poljska i Mađarska kada im je zbog narušavanja vladavine prava na njihovom području u potpunosti uskraćen pristup fondovima Europske unije. Nakon promjene vlasti u Poljskoj, to je ispravljeno. Mađarska je i dalje u gabuli. A ja ne želim, vjerujem da nitko ne želi, da u istu situaciju sutra ili preksutra dođe i Hrvatska, jer će netko za ostvarivanje svojih političkih probitaka i političkih probitaka svojih korumpiranih pokrovitelja blokirati i ometati Ured europskog javnog tužitelja u vođenju određenih postupaka. Ovaj zakon je u proceduri, pozivamo vladajuće da što prije ispravimo ovu grešku koja postoji, oni pozivaju na dijalog, ovo je jedan predmet o kojem možemo razgovarati i mislim da ako postoji volje za dijalogom, možemo ga vrlo brzo implementirati i ugraditi u hrvatski pravni poredak, a ukoliko vladajući to ne budu htjeli, kada se steknu uvjeti, a to će biti na jesen, Klub zastupnika SDP-a prikupit će potpise i ovome će se u Hrvatskom saboru sigurno raspravljati, a onda i glasati. Pa ćemo vidjeti tko želi da se u Hrvatskoj borimo protiv korupcije, a tko je korumpiran i želi opstruirati vođenje kaznenih postupaka u onim predmetima gdje Ured europskog javnog tužitelja
dovodi u pitanje, sram ga bilo, dovodi u pitanje naša ministarstva i čelne ljude u njima zbog toga što su krali iz fondova Europske unije.